Halo, jesam, još sam u Bosni. Jao, kako je super ovdje, čovječe. Ma ne može biti bolje, vjeruj mi. Bošnjaci se ujedinili konačno. Života mi mog. Znaš kako? Bakir udo čerku za Hercegovca. A naš Hercegovac Hurda udo čerku za Bosanca. I sad Bakir sređuje zetu Hercegovcu tendere, a Hurda sređuje zetu Bosancu tendere. U stvari nije Bakir, on nema kad, kažu, po čitav dan klanja se bija, radi to za njega. Aha. I nema ide nama, ujedinili se pravo. Znaš kako je dobro, cvjeta Bosna. Aha. Hrvatima krivo, ne znaju šta će, no sve polupali one spomenike na partizanskom groblju od muke. Pa krivo im što smo se mi ujedinili, vjerovatno. Aha. A šta Srbi? Ne znam, sa Srbima nemamo kontakt. Pa naljutili smo se na njih zato što i Turci sad više vole nego nas. Pa eno, vidio si tamo onaj Dodik, otišao onaj ga, kako se zove onaj njihov ministar, sve ga grli i ljubi, tako da smo se sa Srbima raskrstili. Nemamo s njima nikakav kontakt. Et. Uglavnom ljepota, he, da vidiš kako smo se ujedinili, divota gledat. Još malo, najvjerojatnije da ćemo se svi vratiti iz Njemačke u Bosnu, svi Bošnjaci, aha.